doba godine kada se djeca raduju zimskim praznicima, a roditelji pakuju novogodišnje poklone. Ove zime donosimo pravu prazničnu čaroliju u našu Tuzlu. Ispred nas je jedan od najljepših perioda u godini kada provodimo vrijeme sa najbližima i stvaramo nezaboravne trenutke. Tim povodom organiziramo pravu prazničnu čaroliju na zimskom festivalu u Vokabuli, gdje sve zainteresovane očekuje čak 7 različitih i zanimljivih događaja kroz 3 dana trajanja festivala. Novu godinu dočekajte spremni, možda čak i sa boljim poslom. Pod motom za svakog po nešto, na besplatnim radionicama dostupnim baš svim zainteresovanim građanima, naučite kako napisati CV i šta njemački poslodavci očekuju u motivacionom pismu. A ako ste roditelj, onda jednostavno morate doći sa vašim djetetom na najposebniju radionicu u cijeloj godini. Naravno, riječ je o poznatoj Otto Krake radionici, novogodišnji čas, na kojoj će djeca upoznati se sa zimskim radostima na njemačkom jeziku, usvojiti vokabular vezan za zimske običaje, uz pjesme, izradu kreativnih materijala, čestitki i neobičnih snjegovića. Rezervišite svoje mjesto još danas na nekoj od besplatnih radionica i postanite dio zimske priče u Vokabuli. I naravno, ne zaboravite ponijeti dobro raspoloženje. Vidimo se u Vokabuli!